Vitamin D je steroid kojeg dajemo kod dojenčadi odmah nakon rođenja, zapravo obično 3 tjedna iza toga, zato što u prva 3 tjedna dijete ima nešto miraza dobiveno od majke, koje je zapravo jedan vrsta tog D vitamina prolazi kroz placentarnu barijeru, pa je onda prvih 3 tjedna D vitamin i dalje kod djeteta kao miraz dobiven od majke. Nakon toga treba taj D vitamin u obliku vodenih kapljica davati cijelu prvu godinu, i to u količinama od 400 jedinica internacionalnih, kako se do sada kod nas u praksi radilo. Jasno da te broj jedinica je ovisan i o statusu, znači o samom djetetu, o standardu življenja, o okolini i o vremenskim uvjetima. Na primjer, u Zagrebu gdje imate jesenji period gdje sunca ne vidimo 2-3 mjeseca, očito je da ultravioletno zračenje nije u stanju proizvesti preko kože nešto još D vitamina. Kažemo da na 1 kvadratni centimetar D vitamina kože 3 sata utjecaja ultravioletnih zraka daje 18 jedinica. Sad kad bi to izračunali, treba strašno puno kože izložiti duže vrijeme, a znamo da dojenčad ne smijemo izlagati suncu. Na jugu ili Dalmaciji isto se prevencija provodi, samo ne treba biti 400 jedinica da. Sad da li će to biti ne znam, 3 kapljice ili 4 kapljice, to je sada pitanje. I jasno da uvijek to odgovara pojedinoj osobi i tu uvijek onda pedijatar ili onaj koji vodi primarnu zaštitu odlučuje. Što se tiče samog D vitamina, on se može apsorbirati na način da ga se zapravo iz tankog crijeva uzima dijelom. Jedan dio ga možemo dobiti preko kože, to je onaj kolekalciferol i ergokalciferol, 2 su vrste. I očito je da sa pretjeranim sunčanjem ne možemo ništa napraviti, čak i trebamo izbjegavati to. Prema tome, u svakom slučaju prevencija cijela prva godina. U drugoj godini života idemo na to da se daje kroz zimske mjesece. Znači prosinac, siječanj, veljača, tu bi bilo najpametnije dodavati u istoj količini. Zaštitni faktor i odjeća sama po sebi već eliminira utjecaj, ona samo onda daje toplinu, ne daje ultraviolet prolaza. Što se tiče ovoga faktora 40, 50 ili 30 kojeg upotrebljavamo, on dijelom zaustavlja, ali pravilo je da iako mažete dijete, znači ne izlažemo ga suncu. Prema tome, taj utjecaj ultravioletnog nije velik. Roditelj teško da može primijetiti, prvo zato što smo rekli da prva 3 tjedna pokriva se miraz od majke, ali onda u prvom mjesecu i onako se dolazi na pregled. I sad kogod se sjeća pregleda djeteta, uvijek vidi možda zašto pedijatar ili pedijatrica ide rukom oko potiljka. To je prva stvar, treba popipati potiljak kosti. Ako su one meke iza, to su prvi znaci rahitisa. Tako, prvi znaci, jasno da onda djelovanjem prevencijom mi to spriječavamo. Tako da eto, u tom prvom mjesecu već nešto vidimo, a kako znademo da moramo davati prevenciju, onda u našim uvjetima ne vjerujem da se može razviti u urbanim sredinama rahitis. Treba tome stvarno ozbiljno pristupiti, jer rahitis je bolest, kako se razvije, bolest koštanog sustava, narod to kaže bolest mekih kostiju. Tako da to treba stvarno ozbiljno raditi.